Jedna od samo 3 poliklinike za rehabilitaciju slušanja i govora u Hrvatskoj, Suvag Karlovac, svečano je otvorio novo uređeni prostor. Uz još više ordinacija i kabineta bit će i novih usluga. Dakle, mi smo se proširili na postojeći tavanski prostor i gore smo sad dobili senzornu dvoranu, dobili smo kompletnu, uprava se ozdola seli gore, dobili smo jednu logopedsku ordinaciju i dobili smo ordinaciju za neurofeedback. S time da ćemo sada dolje u prostorima gdje je bila dosadašnja uprava moći imati još jedan logopedski kabinet i kabinu za audiometriju, što nam je vrlo važno obzirom da smo do sada za audiometriju slali u zagrebački Suvag. U nadograđenom dijelu je i dizalo kako bi novi prostor bio pristupačan osobama s invaliditetom. Uistinu, osim prostornih kapaciteta i ova oprema omogućit će kvalitetnije djelovanje, rad, rehabilitaciju naše djece, ali i odraslih. Suvag u Karlovcu zajedno sa izdvojenom ambulantom u Slunju mjesečno posjeti do 130 korisnika. I oni dolaze iz Karlovačke, ali i susjednih županija, jer u Hrvatskoj postoje još samo Suvag u Osijeku i Zagrebu. Ne čudi stoga što ima onih koji na terapiju govora i slušanja čekaju svoj termin. Logopeda je malo, a potrebe su velike, pa se ide po prioritetima. Prioriteti su nam djeca, malena. Dakle, malena djeca dolaze na pregled u roku mjesec dana, u roku sljedećih mjesec dana već su u tretmanu. Ljudi poslije moždanog udara također imaju prioritet, kao i karcinomi grla. Nažalost, djeca sa, reći, najblažim teškoćama, to su oni sa dislalijama, sa govornim poteškoćama, čekaju najduže. I vrlo često njih uzimamo tek ono ljeto prije škole na onu intenzivnu terapiju, pa da to srede do tada. Dogradnja zgrade Suvaga i uređenje potkrovlja projekt je vrijedan gotovo 624.000 eura. Financiran je decentraliziranim sredstvima Ministarstva zdravstva, Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Karlovačke županije, grada Karlovca i vlastitim sredstvima poliklinike Suvag.